Zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta Mario Radić naveo razloge podnošenja kaznene prijave protiv Nine Raspudića. Jedan od njih je krivotvorenje isprave jer je Raspudić 27. siječnja podnio tajništvu sabora neistinitu izjavu kojom tvrdi da je član parlamentarne stranke Most. Drugi razlog je prijevara. Cilj mu je bio prijevarno onemogućiti predstavnika Domovinskog pokreta Josu Jovanovića da bude predložen za člana Državnog izbornog povjerenstva, čime mu je počinio štetu, i omogućiti imenovanje Ivane Ljulj-Cvitanić, što je ostvario čime isto je pribavljenu imovinsku korist u visini naknade koju ista prima kao izabrana članica Državnog izbornog povjerenstva. U Domovinskom pokretu su željeli staviti kandidata stručnjaka koji kažu nije član njihove stranke. No Raspudić je svojim postupcima onemogućio legitimno predstavljanje Domovinskog pokreta. Objasnio je o čemu se tu zapravo radi. U trenutku kad je donešena odluka da se biraju članovi Državnog izbornog povjerenstva, Domovinski pokret je imao jednog predstavnika Domovinskog pokreta, znači člana Domovinskog pokreta više. Nakon toga, gospodin Nino Raspudić podnosi izjavu da je član stranke Most. Gospođa ili gospodična, ne znam, Ivana Ljulj je time izabrana u Državno izborno povjerenstvo. Mi pričamo o mjestu koje se bira na 8 godina. Nepripadna imovinska korist u tom slučaju je 96 plaća puta minimalno 2200 eura, pa izračunajte sami koliko je to. To je preko 200 tisuća eura. Znači, to je na taj način omogućeno jednoj osobi, a uskraćena mogućnost drugoj osobi da predstavlja. Nakon svega, u brojnim medijskim nastupima se moglo čuti da Raspudić zapravo nije član Mosta, pa tako i u izjavi predsjednika te političke platforme Bože Petrova, te Raspudićeve supruge koja je potvrdila da su oboje nezavisni zastupnici. I za kraj, što nas je ponukalo na ovaj čin, 24. rujan 2023. nedjeljom u 2, idući tjedan dobivamo službenu iskaznicu Mosta i postajem član. Ovo što Most radi je šibicaranje, a predstavljaju se za moralne vertikale u Saboru, poručuje saborski zastupnik Domovinskog pokreta Stipo Mlinarić, koji je s Radićem predao Državnom odvjetništvu kaznenu prijavu protiv Raspudića. Ide vam prvo. Nikola Grmoja, Raspudići, ekipa, u stvari Most, onda ide Isus Krist, pa onda svi ispod njih. Tako se nameću u Saboru. Oni su mjerilo vrednota, oni su mjerilo poštenja, oni su mjerilo držanja do riječi, a zapravo, evo, samo s ovom jednom malom, sitnom, provjerljivom stvari se zapravo razotkriva da su to mali politički trgovci. I na kraju, Nino Raspudić tek danas je objavio da je postao član Mosta.